Pozdrav ekipa, dobrodošli u novu epizodu našeg Super sportske podcasta. Moje ime je Matej Petković, a s vama ću još jednom proći ovaj tjedan Supersport HNL-a i Supersport Hrvatskog nogometnog kupa uz naravno najbitnije ono što se dogodilo ovaj tjedan, a to je popis, odnosno konačan popis izbornika Dalića za nadolazeće svjetsko prvenstvo u Kataru, tako da mislim da je najbolje da odmah krenemo sa tablicom kako stoje naši HNL prvoligaši nakon 16 kola. Dinamo je vodeći s 38 bodova, pobjegao je Hajduku na 4 boda, ima utakmicu više. Hajduk se pobjedom protiv Osijeka u, kako ja to volim zvati, pršut kulen derbiju, odvojio na 7 bodova razlike. Od ostalih stvari koje treba istaknuti je zapravo veliki skok Rijeke nakon pobjede u Varaždinu, pomalo čak i neočekivane pobjede u Varaždinu, a o svemu tome ćemo krenuti kroz koju sekundu kad ćemo se prebaciti na prvu utakmicu kola, a to je utakmica između Istre i Gorice, gdje je Istra zapravo na kraju zaslužila pobjedu. Do pobjede je došla na kraju u 90. minuti pogodkom Bakrara. Jedna utakmica u kojoj nije bilo nešto pretjerano šansi, u kojoj se zapravo je to bila utakmica ona klasična tko da gol pobjednik, taman u momentu kad su igrači, a i trener Gorice, kako je rekao kasnije, mislili da će sve završiti sa 0-0 remijem. Jednu dugu loptu je poslao Marin, ne Hujber, a Šukerovski je zapravo primio Bakrar, to možemo vidjeti na sljedećoj grafici. Baš su ekipa iz utakmicu po utakmicu pričali o tome kako ih je to posjetilo na pogodak Šukera protiv Iraca u 94. minuti. Pa mogu priznati da malo je, bilo je poprilično kvalitetno odrađeno, onda i pogođena mala mrežica, stvarno fenomenalno od Bakrara, onaj pravi napadački instinkt kojim je Istri donio 3 boda koja su, kako sam rekao, već na kraju ipak zaslužena. Ono što je ostalo kao problem nakon te utakmice za Istru je prva stvar, a to je 80.000 kuna kazne koji su dobili zato što je Banić preživio topovski udar demona. A šta da kažem više o tome, da bude nešto pametno, ništa, najbolje ništa više ne komentirati taj dio, a drugi problem je što 3 kapitalca, odnosno 3 nositelja igre, Mlinar, Caceres i Galilea, neće biti na raspolaganju u utakmici protiv Lokomotive ovaj vikend svom treneru Gonzalu Garciji, tako da će Istra trebati tražiti nova rješenja. Biće zanimljivo kako će izgledati ovaj vikend. Možemo odmah polako ispomenuti bivšeg izbornika Sjeverne Makedonije, za kojeg je na kraju to. Nažalost po njega nije se proslavio, nije uspio Goricu izvući. Sve je samo dva moguća boda u 10 utakmica, što nije zadovoljavajuće u najmanju ruku. I to je to za njega. Vidjet ćemo kako će Gorica izgledati u sljedećem kolu pod vodstvom Mensura Mujdže. Već su jučer odigrali prvu utakmicu pod novim trenerom. Tu su izgubili 2-0 od Šibenika u kupu, a o tome ćemo isto tako još malo kasnije. Ono što ostaje za vidjeti i zapravo ono što je najbitnije za Goricu je privesti ovu polusezonu kraju i onda dobro razmišljati kako popraviti situaciju u doba prijelaznog roka, da se pojača ekipa, da se zatvore pozicije koje se trebaju zatvoriti, da se odrade pripreme, da se zaliječe oni koji se trebaju zaliječiti, da se u drugu polusezonu uđe i krene u lov na -6 bodova koliko kasne za trenutno 9. Šibenikom. U sljedećoj utakmici kola koja je završila 0-0, bila je to 0-0 utakmica, ali nije bila dosadna 0-0 utakmica. Bilo je poprilično zanimljivo, jedan od highlighta jesu nove mreže koje je Krstanović rasparao nakon što je šutirao penal prije koji tjedan. A zapravo apsolutni broj 1 ovoga tjedna
je bio Nikola Čavlina koji je branio sve, a branio i glavom i morao braniti od samog početka. U 4. minuti već je skupio 3 obrane i to 3 obrane odmah u istom napadu kada je na drugoj strani zaustavio Mudražiju, skoro sam ga zamijenio sa Jularđijom, Mudražiju i to u 2 navrata, a onda nakon toga i još jedan odbijeni udarac ukrotio, tako da trebamo mu čestitati na tome, a pogotovo na obrani u 89. minuti kada je Krstanović vrebao na drugoj stativi i skoro zabio gol, tu je obranio glavom, odnosno facom i svaka mu čast. Donio je svoj Lokomotivi prvi clean sheet ove sezone nakon 17 dvoboja, nakon 16 dvoboja, znači prvi clean sheet sezone, ponavljam, i svaka mu čast na tome, tako da eto, Gorica je Lokomotiva je prekrižila taj problem. Možemo ići i na sljedeću utakmicu, a to je ovaj pršut Kulen derbi koji je obilježio Marko Livaja uz svo dužno poštovanje sa Hitiju. Apsolutno izdominirao, čitavu obranu Osijeka, prvenstveno odmah na početku Žapera kojeg je zavrtio na svom ringišpilu, okrenuo i dao takvu asistenciju da su svi samo mogli uživati i svima su tekle sline ko da čekaju ručak, jer jednostavno je to bilo toliko slasno napravljeno sa toliko šmeka i toliko klase da mu jednostavno se samo moglo zapljeskati. Ono što treba istaknuti i što se vidi na hit mapi da ga je bilo po cijelom terenu osim gola i asistencije, iskupio je čak i 5 ključnih dodavanja, 3 od 6 osvojenih duela na tlu i oba osvojena duela u zraku, što je vrhunska statistika i kao i za Petkovića kasnije, kojeg ćemo spomenuti, tako i za Livaju. Dalić može zadovoljno trljati ruke zato što ima opcije u napadu. Ono što isto možemo dalje istaknuti, a što sam zaboravio spomenuti prije 2 podcasta kada je protiv Gorice promašio Panenku pa se uhvatio sam sebi smijati, opet je opalio Panenku protiv reprezentativnog vratara, zabio je za 2-1 u momentu kada se lomila utakmica. I to je ono na čemu mu apsolutno trebamo čestitati, ti njegov mentalni sklop, kako kaže ona pjesma Jaka sam glava ko Marko Livaja, stvarno da i stvarno stoji svaka čast i jednostavno to je to što Hajduku treba i on je tu vođa na terenu i vođa po tom klasičnom dalmatinskom mentalnom sklopu i jednostavno svaka čast. Samo to i to je to. Ali ipak ne trebamo zaboraviti sa Hitija koji je zabio drugu utakmicu za redom, koji je odigrao jednu jako dobru utakmicu, imao i asistenciju i pogodak, asistenciju za pogodak Makara za 3-1, koji da nije bio pogodak bi bio vjerojatno 11-terac, jer je Livaja opet bio na podu, Bralić ga je svukao dolje, ali sve u svemu sa Hitija još jednom treba pohvaliti. Preuzeo odgovornost, bio jako agresivan, jako dobar u presingu, jako dobar u driblingu, jako dobro je surađivao sa Livajom i to je to. Za kraj ostaje nam možda i prelomni trenutak utakmice oko kojeg Poms nije uvjeren da je to bio 11-terac, jer je istakao da se takve stvari mogu na svakoj utakmici suditi po 5-6 puta. Ja moram priznati da sam dijelio njegovo mišljenje kad sam gledao uživo, jer to je ruka koja je stajala na ramenu protivničkog igrača, pa nisam bio toliko uvjeren, ali što sam više gledao to mi je više bio 11-terac, tako da sam totalno neodlučan sada kada bi me netko pitao je li ovo 11-terac. S vremenom više je nego nije, ali dobro. Razumijem zašto Poms nije bio uvjeren da je to bio penal. A ona stvar koja stoji apsolutno je da je to bio prijelomni trenutak utakmice, jer dotad drugo poluvrijeme je bilo tvrdo, bez puno prilika. Nakon tog 11-terca Hajduku se odčepilo i počeo je još više stvarati, još više igrati. Apsolutno zasluženo je pobjedio, da ne bude sada neke priče oko toga. Bio je bolji i to je sam Poms napomenuo, ali
sigurno je to bio prijelomni trenutak ovog derbija. Sljedeća utakmica igrala se u Varaždinu, u dvoboju između Varaždina i Rijeke u kojem je, da budemo iskreni, većina ljudi očekivala utakmicu u kojoj bi Varaždin mogao zabiti koji gol više od Rijeke, ali utakmica koja je uvelike usmjerena crvenim kartonom Ba, ili koji je dobio Ba, ajmo to tako reći, gdje sam ja napisao zapravo da ga je sustigla karma, a zapravo ga je sustigao Vukčević, kojeg je srušio u 44. minuti. Vukčević je zaradio slobodni udarac, inicijalno 11-terac, ali onda su javili sucu da je kontakt bio van 16 metara i crveni karton stopera Varaždina. Ja bih rekao i zašto kažem da ga je sustigla karma. Sjećamo se svi onog njegovog starta na Klenhešeru protiv Osijeka isto u Varaždinu, pa zato kažem da ga je sustigla karma, jer po meni onda je trebao dobiti izravni crveni karton. Ali eto, bilo kako bilo, kako je njega sustigla karma, tako je s vremenom, kako je utakmica tekla, Rijeka, iako je dobro krenula zapravo u samu utakmicu, iako je stvarala pritisak, iako se vidjelo da ima prostora da naudi Varaždinu, Varaždin je bio bolja ekipa u prvom poluvremenu, lagano je stvarao šanse, ali nije bio konkretan, lagano je dolazio u zadnju trećinu. Ona stvar koja je zapravo s vremenom počela odlučivati i koja je prelomila utakmicu je centaršut Ampema koji je bio vrhunski, pogodak Frigana koji je odmah otvorio na savršen način poluvrijeme Rijeke. Rijeka je isto pokazala svoju pod navodnike aljkavost kada nekoliko situacija nije riješila prije pogotka Selahija koji je onda zaključio dvoboj ili kako kaže Kozmi, Selah je stavio utakmicu u frižider. Tako da to je nešto što je poprilično interesantno, čisto gledajući kontekst i talijanski jezik i kako oni koje kovanice koriste kako bi izrazili neke stvari. To nisam znao pa mi je zato bilo interesantno. Uz Selahija, uz Ampema, uz kasnije Grgića, možeš ostaviti ovu grafiku, uz sve ostale, uz Frigana, Vrančić je po meni prvi puta ove sezone odigrao jako dobru utakmicu, slao jako puno lopti, promašio je jednu veliku šansu, ali se isto tako i našao u njoj, tako da polako, to jest prvi puta je dao nešto što bi Rijeka trebala od njega, vidjet ćemo hoće li tako nastaviti, a po meni i dalje stoji teza da u Rijeci su se pokazali da valjaju i da su nositelji oni koji su bili tu prošle sezone, plus mladići poput Frigana ili Ivana Smolčića, plus Grgić koji je zabio treći pogodak, koji je asistirao ponovno, to jest skoro asistirao ponovno. Tako da Grgić koji igra i dalje vrhunski i sve u svemu Rijeka nastavlja svoje toplo-hladno. Ova utakmica im se otvorila, skupili su 3 boda, dosta su skočili na tablici, nisu čak ni toliko daleko od europskih mjesta i njih čeka preslagivanje i bit će zanimljivo kako će i što će se događati kod njih tijekom ove polusezone. Za kraj ostaje nam Bruno Petković i utakmica u kojoj po mom dojmu nekako nije postojalo natjecanje. Natjecanje je nestalo u 50 nekoj sekundi kad je Drmić skoro srušio gol udarcem sa 30 metara i pogodio prečku. Petka apsolutno treba pohvaliti, gol, asistencija, 2 ključna dodavanja, a čak 25 točnih dodavanja od 33 moguća za nekoga tko realno gubi dosta lopti s obzirom na to kakva mu je pozicija. Ova statistika je fenomenalna. Ponavljam, naš izbornik može zadovoljno trljati ruke zato što ima opcije prema naprijed i naši napadači su u ok golgeterskoj formi, tako da pogotovo naša ekipa iz HNL-a, a tu mislim na Livaju i Petkovića. Što se tiče čitavog kola, da ga zatvorimo, suspendirani su Kaseres, Galilea i Mlinar kod Istre, Cipetić, Aliju Marić kod Lokomotive, Marića opet sa žutim kartonima, klasika. Marić udara žute kartone redovito. Čeberko, Mance iz Osijeka, Marina, još jedan standardni
na ovoj listi suspendiranih, to jest često ime na listi suspendiranih, Pelumbi i Zelenika. U 17. kolu čeka na susreti prvo u Kranjčevićevoj Lokomotive Istre, onda u Koprivnici Slavena i Hajduka, koji će biti zapravo najzanimljiviji susret ovoga kola, gdje Slaven, koji je visoko na tablici, dočekuje drugoplasirani Hajduk u utakmici, odnosno na terenu na kojem u Hajduku se uvijek nešto krivo desi, pa će biti zanimljivo vidjeti kako će Hajduk izgledati, kako će Hajduk proći ovo gostovanje. Gorica i Varaždin igraju u Gorici jednu ranu utakmicu gdje Gorica pod novim trenerom igra prvu utakmicu u HNL-u nakon kupa ovoga midweeka, odnosno tjedna. Šibenik i Osijek igraju na Šubićevcu, utakmicu u kojoj Šibenik ako ne pobjedi završit će polusezonu samo sa jednom pobjedom u 17 odigranih utakmica, što je ali baš jako malo. I za kraj ostaje nam derbi koji je nekad više bio derbi nego što je danas, odnosno ove sezone, ali isto utakmica koja nosi svoj posebni značaj i svoju posebnu atmosferu. Na Rujevici Rijeka Dinamo, kojom ćemo zaključiti zapravo ovo kolo i ovu natjecateljsku polusezonu prije odlaska nekih igrača koji su pozvani na svjetsko prvenstvo. To je to što se tiče HNL-a. Mi ćemo se prebaciti na konačni popis izbornika Dalića. Pa izbornik Dalić je nakon što je objavio popis rekao da je najsretniji tom situacijom, da većini koji su vidjeli popis, onaj prošireni popis od 34 igrača, je već bilo jasno da su tu 24 mjesta popunjena, kao što sam ja pričao o tome prošli podcast. Tu smo prošli sve igrače koji su bili na proširenom popisu, žuto su bili označeni. Oni koji nisu bili unutra sada su žuto označeni samo oni koji su ostali vanka, dakle to su Čolak, Brekalo, Mišić, Ivanušec, Duje, Čaleta, Car, Pongračić, Labrović i Kotarski. To je nešto što smo očekivali jer smo rekli da su dva mjesta koja su ostala, mjesto igrač koji može pokriti poziciju zadnjeg veznog i treći vratar reprezentacije. Ivo Grbić je očekivano tu zato što je ulovio neki ritam u Atletico Madridu i već je sudjelovao na prijašnjim popisima reprezentacije, između ostalog branio u ključnoj utakmici protiv Rusije na Poljudu u kvalifikacijama, tako da to je isto više manje očekivano. Što se tiče ostalih stvari, ona glavna i najveća dilema bila je Mišić ili Jakić. Što se toga tiče, možemo zapravo i na sljedeću grafiku. Dalić je istaknuo da nije sklon voditi nekoga tko bi bio prvi put s njima, što je apsolutno opravdano i realno. Istaknuo je da je Jakić pozvan zbog toga što je polivalentan, igra na više pozicija i svi znaju da jako dobro zna odigrati poziciju isto tako zadnjeg veznog. Ono što zabrinjava, odnosno ono što je bilo pitanje je njegov izlazak iz igre jučer, ali kako dolaze informacije, tako su nam došle informacije da je sve s njim u redu. Ono što je isto tako bilo zabrinjavajuće je sudar Vilija Orbana i našeg Joška Guardiola, u kojem su se oni sudarili glavama, pa ćemo vidjeti kako je u tom sudaru prošao sam Guardiol. Nešto se spominje. On se sam javio jednoj Instagram stranici Dinamo Zagreb 2. Vjerojatno više manje svi prate zato što je stranica kao takva fenomenalna i nudi sve informacije o igračima i bivšim i sadašnjim Dinama i nudi realnu sliku kako bi neke stvari oko Dinama mogle izgledati i komentare na njihove utakmice i sve, ali da se vratimo, javio se njima, rekao da mora proći pregledi, da će u četvrtak ujutro, vjerojatno sad negdje dok mi snimamo, i on dobiti neku povratnu informaciju, nešto se priča o jagodičnoj kosti, ali sve te ozljede su pod navodnike relativno ok, zato što ne bi trebali utjecati na to hoće li neko moći nastupiti ili ne. To je onak klasična, ako nije nešto zbog čega ne možeš trčati, onda je dobro.
Za kraj, ono o čemu su svi pričali i o čemu svi zapravo pričamo i čemu se svi radujemo je početak svjetskog nogometnog prvenstva. EPA FIFA igrica na igračkim konzolama je predviđala zapravo tko bi trebao biti ili mogao biti svjetski prvak. Zadnja 3 svjetska prvenstva su pogodili točno osvajača naslova, pa su poprilično egzaktni što se toga tiče. Ja osobno se nadam da ovaj puta neće biti, ali ako pogledamo, ovo su objavili kolege sa Supersportovog Instagram kanala. Ono što je zanimljivo isto tu pogledati i našu reprezentaciju koja je u četvrtfinalu tu ispala od Portugala. Piše da smo prošli Španjolsku 2-1 i da smo bili drugoplasirani u skupini iza Belgije. Ja tu imam nekako različita stajališta, ali ono što je glavno, oni su Argentinu postavili kao svjetskog prvaka. Argentina je pobijedila u finalu Brazil sa 1-0, u polufinalu preskočila Francusku, a onda prije toga još, ako se ne varam, Nizozemce, što je isto tako poprilično zanimljivo. Dakle, jedan težak put do osvajanja naslova prvaka će imati Messi ako će sve biti po planu FIFA. To je poprilično zanimljivo, a sad ću i ja iznijeti svoje prognoze i to kako ja sam očekujem da bi mogao izgledati ovaj turnir. Dakle, Opta, dobavljač podataka između ostalog iza SofaScore, je napravila piken u kojem, evo, samo da pokrenem snimanje, u kojem možete za milijun igrati i pogađati točno sve ishode skupina, a onda tako i puni kostur svjetskog prvenstva. Pa ću ja tako početi sa grupom A, gdje očekujem da će Nizozemska biti prvoplasirana momčad, da će Senegal biti drugoplasirana momčad, iako je upitno hoće li Mane nastupiti za Senegal. Treće plasiran bi mi bio Ekvador, a od Katara očekujem 3 poraza. U grupi B imamo Englesku, Iran, SAD i Wales. U toj grupi očekujem Engleze kao pobjednike, Wales kao drugoplasiranu momčad. Wales će biti Slaven Belupo svjetskog prvenstva, a onda treće plasirani Iran i posljednje plasirani mlađahni SAD. U grupi C, u kojoj su Argentina, Saudijska Arabija, Meksiko i Poljska, očekujem prolaz latinoameričkih takmaca, odnosno takmaca iz Južne i Srednje Amerike. Treće plasirana bi mi bila Poljska, a četvrto plasirana Saudijska Arabija. U grupi D sa Francuzima, Australcima, Danskom i Tunisom očekujem Dance kao pobjednike skupine, Francuze kao drugoplasirane, Tunis kao treće plasirane i Australiju kao četvrto plasirane. U grupi E imamo, to je grupa s kojom se mi križamo, imamo Španjolce, Kostarikance, Njemce i Japance. Tu apsolutno očekujem Španjolce kao prvoplasirane, Njemce kao drugoplasirane, Japan kao treće plasiranu momčad i Kostariku kao četvrto plasiranu momčad ove skupine. Grupa F, nama najzanimljivija, u kojoj su Belgija, Kanada, Maroko i Hrvatska. Očekujem da će završiti na način da će naša reprezentacija biti vodeća u toj skupini. Belgija drugoplasirana, Kanada zadnja, a Maroko treće plasirana momčad. U grupi G, u kojoj su Brazil, Srbija, Švicarska i Kamerun, očekujem točno ovakav raspored u kojem će Brazil biti prvoplasiran, Srbija drugoplasirana, Švicarska treće plasirana i Kamerun posljednji u toj skupini. A u grupi H očekujem malo iznenađenje i Urugvaj na čelu te skupine, Portugal kao drugoplasiran, Ganu kao treće plasiranu i Južnu Koreju kao posljednje plasiranu momčad ove skupine. Što se tiče onda sljedećeg kruga natjecanja, prvi dvoboj je dvoboj Nizozemske i Walesa. Očekujem tu prolaz Nizozemske. Sljedeća utakmica je utakmica Argentine i Francuske. Tu očekujem prolaz Argentine. U utakmici između Španjolske i Belgije očekujem prolaz Španjolaca.
U dvoboju između Brazila i Portugala očekujem Brazilce da će nadjačati Portugalce. U dvoboju Engleske i Senegala očekujem Engleze kao bolje iz ovog dvoboja. U dvoboju Danske i Meksika vidim Dance kao pobjednike. U dvoboju nas i Njemaca vidim ponavljanje 98. I u posljednjem dvoboju između Urugvaja i Srbije vidim naše susjede kao one koji će ići u četvrtfinale. U četvrtfinalu onda imamo susret Nizozemske i Argentine, gdje isto tako očekujem prolaz Argentine. Imamo dvoboj Španjolske i Brazila, gdje očekujem Španjolce da će proći. Onda nakon toga imamo dvoboj Engleza i Danaca, gdje će se Danci osvetiti za onaj nepostojeći penal Sterlinga u polufinalu Europskog prvenstva. I u balkanskom derbiju između nas i Srba očekujem prolaz naš u polufinale. Onda u polufinalu imamo dvoboj Argentine i Španjolske, gdje očekujem pobjedu Argentine. Za kraj drugo polufinale Danska-Hrvatska očekujem prolaz naše reprezentacije. Za treće mjesto Španjolci će nadjačati Dance, a u finalu mi ćemo pobijediti Argentinu. Messi će ostati tužan, a mi ćemo uzeti prvo zlato. I to je to što se tiče, evo ga, da se odmitamo. To je to, a čisto da potvrdim moju vjeru u našu reprezentaciju, ono što isto treba napraviti je staviti neke novce na to da će naša reprezentacija osvojiti svjetsko prvenstvo, pa me evo na stranici Supersporta da vidimo koje šanse su na to da mi možemo osvojiti naslov. Koeficijent je 50, ok, ja sam stavio 25 kuna i evo ga, uplatio sam listić, sad sam ga i potvrdio i to je to. Mogući dobitak je nešto više od 1000 kuna, pa ćemo vidjeti negdje kraje 18.12. Tako da se nadam da ćemo 18.12. svi zajedno slaviti. I ja s vama. Eto ga. To je to što se tiče ove teme, a mi idemo na treću temu. Možemo odmah i na prvu grafiku pa da utvrdimo da nije baš lako proći odnosno drugoligaša u kupu. I to imamo Vol 1 i Vol 2, Istra i Rijeka, obje momčadi sa iz derbija de la Učka, da ne pogriješim. Obje momčadi iz derbija de la Učka su kažnjene u rundi 16 najboljih Hrvatskog nogometnog kupa, Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Prvo je u utorak Rudeš pobjedio u jednoj fenomenalnoj utakmici koju sam baš išao pogledat, jednoj jako zanimljivoj, jako zabavnoj utakmici je baš zasluženo pobjedio Istru. Vodio 2-0 već nakon 20 minuta sa odličnim pogodcima. Sam Rudeš je igrao jako dobro, poprilično agresivno, što je bilo za očekivati od ekipe koja je nominalno slabija. Ali isto tako jako kombinatorno, tipa prvi pogodak sa vrhunskom asistencijom i brzom završnicom kroz noge Lučiću, drugi pogodak iz jedne akcije koja je mogla i ranije završiti pogodkom, ali onda sa povratnom loptom i zakucavanjem Alekse Latkovića pod prečku, stvarno super golovi i zasluženo vodstvo Rudeša od 2-0. Moram priznati da mi je kroz prvo poluvrijeme Istra izgledala kao momčad koja bi da svaki puta kad pređe centar mogla napraviti nešto, ali do kraja poluvremena je Rudeš izdržao, a onda držao u matu Istru do skoro samog kraja utakmice kad je Mlinar smanjio za 2-1. Rudeš je radio točno sve što je trebao, prekidao utakmicu, razbijao ritam, stajao duboko, dobro izlazio u kontre, kreirao šanse, bio onoliko koliko treba, prljav na kraju utakmice i malo više od toga, tako da apsolutno zasluženo sa velikim pljeskom i jako dobrom atmosferom na tribinama
je ispraćen sa terena, njihova momčad, dok je Istra na kraju dana zasluženo izgubila i ispala iz kupa. Rijeka s druge strane, premda je povela odmah na početku pogodkom lunete, moglo se očekivati da se može nešto desiti protiv BSK. Prva stvar, bez obzira na stanje na tablici u drugoj, odnosno prvoj nogometnoj ligi, BSK je skroz dobra momčad za koju se očekivalo da može stvoriti probleme Rijeci, koja igra uvijek ove sezone toplo-hladno, plus tu je umjetna trava, plus tu su još svi ostali čimbenici koji svakodnevno utječu na Rijeku, a poprilično ta nestabilna atmosfera oko momčadi. Pa na kraju dana BSK je isto tako zasluženo izbacio Rijeku iz kupa i sve što se nada je da tu formu prebaci i na prvu nogometnu ligu. Možemo i na zaključenje ovoga dijela oko kupa. Četvrtfinalisti su Hajduk koji je pobijedio Mladost Dralove sa 2:0 golovima Mlakara i Melnjaka. Osijek koji je u šakačkom obračunu na kraju pobijedio Varaždin sa 2:1 u još jednoj poprilično zanimljivoj utakmici. Slaven koji je lako sladao Nedelišće još prošli tjedan. Lokomotiva koja je u Bjelovaru gostovala dan poslije Hajduka slavila s 1:0 pogodkom Kulenovića. Šibenik koji je na početku drugog poluvremena protiv Gorice zabio 2 pogotka i tako prelomio utakmicu protiv gostiju iz Gorice na Špičevcu. Rudeš koji smo već spomenuli i BSK koji smo već spomenuli. Dakle, 2 skalpa HNL klubova. A ostaje nam još za 15. veljače odgođeni dvoboj između Splita i Dinama. Onda nakon toga ide ždrijeb, pa sljedeći krug natjecanja. Biće itekako zanimljivo i dalje, a mi idemo na fantaziju. Naša momčad kola sastavljena je od igrača Dinama, većinom, koji su apsolutno dominirali protiv Šibenčana. Tu su Livaković, Šutalo, Mišić, Ivanušec, Petković i Drmić. Uz to od Hajdukovih igrača tu je Sahiti, Luka Marin kao asistent za pobjednički pogodak i Prince Ampem i Lindon Selahi kao igrači koji su donijeli pobjedu Rijeci u Varaždinu. Kapetan momčadi je Alen Grgić sa 14 osvojenih bodova i tim pogodkom za 3:0 u posljednjim sekundama. Sve vezano uz našu hrvatsku fantasy ligu već znate. Ovaj puta prva utakmica se igra u subotu, tako da imate nešto više vremena razmisliti i pričekati što bi i koga bi odabrali. Prva utakmica kola je u Kranjčevićevoj između Lokomotive i Istre, a mi ćemo se prebaciti na Supersport prognozu. Ajmo pogledati kakav sam bio prošlo kolo. Prošlo kolo sam pogodio prva 2, falio sljedeća 3. Pogodio sam pobjedu Istre protiv Gorice. Pogodio sam prvi clean sheet Lokomotive ove sezone. Na što sam ponosan. Za malo mi je izbjegao pogodak, manje od 3 pogotka na derbiju između Hajduka i Osijeka. Varaždin Rijeka, tu sam bio daleko od toga da Varaždin zadrži clean sheet, a Dinamo Šibenik je naprosto bilo ne preambiciozno, nego ajme meni. Za kraj idemo još pogledati ono što nas čeka ovaj tjedan. Očekujem pobjedu Lokomotive protiv Istre. Očekujem 11-terac u dvoboju Slavena i Hajduka. Očekujem pogodak Frana Brodića u svom bivšem klubu u Gorici. U Šibeniku očekujem pogodak Lasla Klein-Heischlera koji igra apsolutno fenomenalno ovu polusezonu. Pogotovo od kad je pod Pomsom, on i Caktaš su beskrajno opasni. A za kraj u derbiju između Rijeke i Dinama očekujem više od 3 pogotka.
jer je Dinamo prvi puta imao jedan puni tjedan, prvi puta nakon dugo vremena imao jedan puni tjedan za pripremu utakmice koja će biti itekako zanimljiva. Derbi se vraća na Rujevicu, pa će biti poprilično zanimljivo vidjeti s kojom momčadi će Čačić izaći na Rijeku i kako će se Rijeka nositi s Dinamom nakon ovog razočaranja i ispadanja od BSK u kupu. To je to što se tiče nas ovaj tjedan. Sljedeći tjedan ću za kraj najaviti ovo svjetsko prvenstvo, malo više o tome kako je došlo do tog svjetskog prvenstva i svim ostalim okolnostima koje su utjecale na njega, kao i o boravku, cijenama i svim ostalim stvarima koje su vezane uz naše navijače, sve navijače općenito i neke karakteristike ovog svjetskog prvenstva koje nam dolazi. I svi na kraju dana jedva čekamo početak tog svjetskog prvenstva. Uz to radit ćemo neko zaključenje ove polusezone HNL-a, tako da budite s nama, pratite nas na YouTube-u, pretplatite se, pratite nas na svim društvenim mrežama i to je to za danas. Hvala puno na gledanju i vidimo se sljedeći tjedan. Ćao! Snimamo!